Dragi roditelji, zadovoljstvo nam je vidjeti vas u ovako velikom broju. Hvala vam puno na dolasku. Hvala učiteljicama, voditeljicama, hvala ravnateljicama što ste se odazvali ovom cvjetnom korzu, ovoj našoj manifestaciji. Dobro nam došli, nadamo se da nam kiša neće padati. Uživajmo u programu, u točkama koje su nam predstavnici pripremili. Draga djeco, dragi roditelji, drage nastavnice, nastavnici, svi oni koji ste doprinijeli ovoj manifestaciji, ovom prelijepom ugođaju sa još ljepšom djecom, našim cvjetićima. Evo samo kratko, dozvolite mi da vas pozdravim u ime Virovitičko-podravske županije, u ime župana Tolušića i svoje osobno ime. Jako sam sretna i zadovoljna što se ovakva manifestacija događa u našem gradu i doista da ne bismo izazivali nebo, želim vam svima djeci ugodan nastup, roditeljima da uživaju u onome što će ona izvoditi, a vama svima ugodan provod. Hvala vam lijepo, živjeli. Pozdravljam u ime Kulturno-političkog društva Dika Slatina. Ove godine imamo jednu novost, nećemo imati veliku smotru danas, nego će to biti dječja smotra folklora, dakle prva dječja smotra folklora u Slatini. Odazvali smo se tri kuda, ove godine skroman početak, ali svaki početak je početak. Nadamo se da je to jedan početak nekog tradicijskog okupljanja ovakvog koje će biti i dalje sa cvjetnim korzom. Hvala svima koji su pomogli organizaciji, gradu Slatine na poseban način, svim učiteljicama, društvu naša djeca, školama, naravno našoj školi, srednjoj školi Marka Marulića Slatina i školskoj zadruzi koja se odazvala našem pozivu. Hvala svima i evo, nadam se da ćete uživati. Čisto tako, kratko. Malo sam mišla, nemam štikle danas. Još jednom hvala stvarno svima. U ime turističke zajednice grada Slatine i naravno u svoje osobno ime, veliko mi je zadovoljstvo i stvarno sam presretna vidjeti sve vas ovdje, najprije vas, draga djeco. Nakon vas hvala i vašim roditeljima, vašim odgajateljima, učiteljima i svima vama koji ste došli danas i vas ovako lijepo odjenuli, napravili frizure i stvarno pokazali u ovoj Slatini ono što je najljepše, a to ste vi, draga naša djeco. Evo, hvala i organizatorima, društvu naša djeca, KUD-u i dakle uživajmo u današnjem programu i ja sam gotova što se tiče govora. Uživajmo i hvala još jednom. Dragi moji Slatinčanke, dragi moji Slatinčani, naravno i gosti ako vas ima koji ste izvan Slatine, a najviše draga djeca, dobrodošli na cvjetni korzo i na evo ovu prvu, a nadam se da će biti i svake godine ponovljena, dječja smotra folklora. Pozdravljam vas naravno u ime cjelokupnoj gradske uprave, gradonačelnika Roštaše, u svoje osobno ime i želim vam da se ugodno zabavite. Meni je također izuzetno drago i srce mi je puno kad vidim ovoliko mladosti i bar da to Forbes vidi, pa da vidi da nismo baš tako crni kao što se zna negdje pisati. Evo, ovime i završavam i proglašavam cvjetni korzo i smotru dječjeg folklora otvorenim. Hvala lijepa. Hvala. Bye.
sad provjeriti. Tu bi na svijetu iskorijeniti. Ne sad pospremiti. Nema nekoga, nekoga ona. Hitno, hitno, traži se prijatelj. Thank you.
Hvala svima koji su sudjelovali u današnjem programu. Našim dragim gostima, hvala vam drage posjetitelji i vidimo se dogodine.